Naša priča je jedinstvena. Na terasi hotela Riviera započet je san o Uniline turističkoj kompaniji koja je u 20 godina poslovanja postigla status vodeće turističke kompanije u svom sektoru. Putovanje je naša strast. Upravo tu strast želimo prenijeti na druge. Volimo ono što radimo. Radimo kao tim. Jedna obitelj. U 2 desetljeća izgradili smo vodeću turističku kompaniju u regiji. Kompaniju koja danas stoji na čvrstim temeljima. Godine poslovanja koje su iza nas ostvarili smo povjerenje i lojalnost klijenata i poslovnih partnera diljem svijeta. Naša kvaliteta, pouzdanost, poslovna, a posebice financijska stabilnost zaslužne su za visoku bonitetnu ocjenu kojom dodatno pružamo sigurnost našim partnerima. Doista je čast i zadovoljstvo živjeti u gradu gdje djeluje i posluje najveća turistička agencija u našoj zemlji i to je sigurno uspjeh svih zaposlenika, ali i uprave koja vodi tu tvrtku. U 20 godina postojanja tvrtka Uniline puno je učinila za razvoj turizma i obogaćivanje turističke ponude u Istri i u Hrvatskoj. Izuzetno mi je drago i ponosan sam što takva tvrtka ima sjedište u Istri. Uspjesi koje smo postigli temelje se na snazi Uniline tima, na znanju, poslovnoj strasti, viziji, entuzijazmu naših zaposlenika. Upravo su priznanja i nagrade potvrda naše kvalitete i rada. Turizam u Hrvatskoj danas ne bi bio takav kakav je kad ne bi bilo gospodina Borisa Žgombe, njegovih suradnika i agencije Uniline, koja je u 20 godina zbog stručnog, nesebičnog, entuzijastičnog rada doprinijela kreiranju i stvaranju hrvatskog turizma kakav je danas. Velika hrvatska turistička tvrtka, izuzetno bitna za razvoj turizma u Republici Hrvatskoj, jako puno učinila za dovođenje velikog broja gostiju i brendiranje Hrvatske u svijetu. Dakle, ono što Uniline je posebno istaknulo na turističkom tržištu, to su daleke destinacije gdje uspješno promovira hrvatski turistički proizvod. Našim gostima otkrivamo svaki kutak prirodnih ljepota. Zajedno upoznajemo povijest, tajne koje se kriju iza kulturnih baština. Vodimo vas na gastronomske i enološke specijalitete, a sve kako bi vaše putovanje učinili nezaboravnim doživljajem. Doživljajem koji se pamti cijeli život. U radu vodimo se potrebama i željama naših klijenata. Nositelji smo Europcar franšize, a s flotom od 1000 vozila među vodećim smo kompanijama u Hrvatskoj. Volimo biti u pokretu. Pronađite nas na svim hrvatskim zračnim lukama. S našom flotom u godinu dana zajedno smo prošli 351 put oko svijeta. U istraživanje se možete odvesti sami, a možemo vas odvesti i mi. Samo zaželite želju. Putovanja u inozemstvo te eventi koje organiziramo za vas isplanirani su do najsitnijih detalja. Na vama je samo da se opustite i uživate. Podrška smo našim sportašima. Uz njih smo na pripremama. Bodrimo ih na natjecanjima. Pratimo u stopu. Svoje robne marke izvozimo diljem regije. Prisutni smo na policama vodećih trgovačkih lanaca. Naši proizvodi mogu se pronaći na menijima hotelskih lanaca diljem Jadrana. Kako to sve uspijevamo? Konstantno istražujemo. Inoviramo. Stvaramo nove usluge. Radimo sa strašću. Svaki izazov za nas je nova prilika. Čemu je tajna? Tajna je u povjerenju. Naša budućnost je svjetla.
Imamo jednu viziju, jedan fokus. Iznimno ponosni na sve godine koje su iza nas. S velikim zadovoljstvom i optimizmom, zajedno sa svojim timom i partnerima, idemo u nove izazove, u nove pobjede.